moje makarsko more, neću te zaboravit, no. Tu će biju ja i srte veslane. Lijep pozdrav svim gledateljima televizije Jadran. Evo nas na početku još jedne panorame Makarske rivijere u kojoj vam donosimo pregled događanja iz protekla dva tjedna. Zato ostanite s nama i pogledajte što smo vam pripremili. Više od 25 godina povjerenja kupaca najbolja je potvrda pravog izbora. U trgovini Apfel Dubrovačka 35 pronaći ćete bogati asortiman ugostiteljskog sitnog i krupnog inventara, stolova, stolica, krupne ugostiteljske opreme, uredskog i školskog namještaja te kućnih potrepština. U supermarketu Apfel Dubrovačka 49 svakodnevno možete kupovati artikle za domaćinstvo, svježe voće i povrće kao i meso koje zaokružuje ponudu proizvoda iz domaćeg kraja. Ugodnom šetnjom i razgovorom na više gradskih lokacija upoznali smo našeg sugrađanina pred kojim je mandat na iznimno važnoj funkciji direktora turističke zajednice. U uredu Makarske turističke zajednice u fotelji direktora posljednjih mjesec dana nalazi se jedno relativno novo lice. Vedran Validžić, diplomirani ekonomist, smjer financije, jednoglasno izabran na rukovodeću poziciju ureda koji brine o najvažnijoj grani privrede u gradu pod Biokovom. Hajde, kad bude ovi natječaj, napisat ću program, jer sam zna da se piše program, i izložit ću sve svoje neke ideje, observacije, jeli šta sam kroz ove godine ko vodič vidio po Makarskoj, pa ako i ne prođen, ostaće taj program, pa kad se sutra negdje bude opet prijavljivao, ali nekome će možda pomoći iskreno. I eto, krenio sam pisati program, u kojem trenutku sam pomislio, a možda sam treba ostati u školi, pusti ovo sve na miru, i ko vodič. Ali eto, napisao sam program do kraja, ja mislim neki 35 stranica programa tih mojih ideja, zamisli, i nakon se svidlo to turističkom vijeću i eto, izabran sam. Zanimalo nas je i koje su glavne točke programa koji će se početi provoditi sljedećeg ljeta. Moj plan, kad ga počnem sad raditi za lita, poboljšati formiranost gostiju. Znači, strani gost u nas, pogotovo strani, koji ima jezičnu barijeru, on ne zna šta se događa u Makarskoj. To sam primjećivao godinama, to me možda i najviše motiviralo da se prijavim. To bi volio promijeniti. Stvarno, masu puta organiziramo dobre priredbe ovdje na Kačićevom trgu. Gost dođe zato što čuje neku muziku, nešto dođe, ne zna šta se događa, ali ostane privučen tim šušurom. A koliko je bilo priredbi u Franjevačkom samostanu, u Kalelargi, gdje gosti nisu imali pojma šta se događa. Znači, formiranost gostiju pod jedan, to bi možda stavio digitalne panele, porivi na više lokacija, to ćemo još vidjeti. Znači, to je ta prva točka. A druga točka je staviti naglasak, znači, mislim, to uvijek sve strategije govore, proširiti sezonu, presezonu, posezonu, ali pitanje kako to provesti. Ja bih probao sa malo turizmom koji je možda okrenut gostima koji bi došli tada, koji nisu toliko zainteresirani samo za sunce i more, nego da vide još nešto, i onda proba sa kulturnim turizmom. Osim planiranja i strategije razvoja turizma, novi direktor po prvi je put pred našim kamerama izvijestio o trenutnom turističkom stanju u gradu. Kumulativno gledajući od, znači, usporedbi sa 2019. Čak smo prestigli tu rekordnu 2019. gledajući kumulativne brojke od 1.1. do danas za nekih 4%. A što se tiče trenutne situacije na današnji dan, bolji smo za nekih 20% u odnosu na tu referentnu 2019. Iako imamo oscilacija povezanih i sa ovim avioštrajkovima i povezanih sa krizom Ukrajine. Znači, osjeti se pad poljskih gostiju na današnji dan.
I samo me nadao da je sad, bilo bi lipo istaknuti, da imamo i dodatnu hotelsku ponudu. Znači, otvorio se Amen Escalani hotel, prvi hotel sa 5 zvjezdica, to vridi istaknuti. Znači, on ima nekih 300 soba, 299, to je nekih 600 gostiju hotelskih. Znači, idemo u jednom dobrom smjeru trenutno. Iako još nije bio na trenutnoj poziciji kada se formira ovo ljetni program, direktor turističke zajednice ima samo riječi hvale za sva kulturno-zabavna događanja. Mi ne možemo pretendirati biti sad novi Split ili Trogir, ipak nemamo toliko te materijalne baštine, ali imamo jedan šarm ovoga staroga grada koji je bilo šteta ne iskoristiti taj potencijal. I zato ide taj maestrale, znači i sa vođenim turama na poljskom i engleskom kroz grad, i onda tu budu i domaće klape i folklorna skupina koja malo zapleše, zapeva za te goste koji su tu u prolazu. Onda imate, želimo oživiti ove dvorove, znači imali smo i neke i predstave i klavirski koncert po tim ovoga skrojitim dvorima, imali smo i ove instalacije. Znači, nastoji se vratiti sa maestraleom malo život u staru gradsku jezgru. Uz izvrsne turističke brojke u ovoj sezoni, novoizabranom direktoru možemo poželjeti jednako ili više uspjeha u nadolazećim sezonama, za koje već krajem mjeseca rujna kreće planiranje i realizacija projekata dugoročne održivosti turizma u gradu pod Biokovom. Kao kultura u Tučepskim zaseocima, poznata Tučepska manifestacija već u svom ovoljetnom premijernom izdanju pokazala svu ljepotu kulture i umjetnosti sjedinjene s jedinstvenim ambijentom pod Biokovlja. Moča, srida sela, prošlog je tjedna bila središte kulturnog života na čitavoj rivijeri pa i šire. I kako ne bi kada je u ovom Tučepskom zaseoku svečano otvorena 17. sezona Kuca, hrvatskom himnom, podizanjem zastave, prisegom gledatelja i pozdravnim riječima načelnika Ante Čobrnića, službeno je otvoren ovogodišnji K kultura u Tučepskim zaseocima, koji donosi 5 događanja u tučepskim podbiokovskim selima. Eto, po 17. put ide Kuc bez prestanka, nismo ni COVID godinama, 2 COVID godine nismo prekidali. Imamo jedan proizvod, možemo tako se moderno izraziti, turistički, umjetnički, prvoligaški umjetnički proizvod. Idemo dalje s time, turistička zajednica općina Tučep i moja malenkost će to svakako podržavati. Eto, prepoznala i Ministarstvo kulture već odavno nam daje subvenciju, nije doduše to nešto veliko, ali dobro. Ove godine i županija, znači idemo, možemo reći, malim koracima, ali za jedan krupni događaj u Tučepu. Uz načelnika Čobrnića, konstanta K kulture u Tučepskim zaseocima je i umjetnički voditelj Ivica Mijačika. Ovo je večeras 150. Program, 150. događanje. Do sada je bilo 90 večeri. U 90 večeri tih, kako imamo mi duplirani program, govorimo o povijesti, a povijest je uvijek bitna, pa nekada i učiteljica života. Imali smo 66 predstava, vrhunskih predstava, 28 poetskih predjela, 26 koncerata i tako dalje. Dakle, nekakva, ovdje je dolazila prva liga, provjereno kvalitetom, sve zaštićeno šarmom, nije zavraga, eto tako, sad ćemo citirati, malo ćemo biti kao bahati, da su ovo proglasili kao mediteranski kulturološkim raritetom, odnosno rečemo hrvatski posebnošću. Samo riječi hvale za Kuc imao je i poznati tučepski kulturnjak Damir Tomić. Ka kultura je čudo i ovo je dokaz što radi Ivica Mijačika, da je to jedan brend i da Tučepi svrstava na vodeće mjesto naše Makarske rivijere u kulturnom i svakom drugom smislu. Na premijernoj večeri ovogodišnjeg Kuca publika imala priliku uživati u predstavi Jel tako Zorane? Kazališta Moruzgva Zagreb i kazališta Marina Držića Dubrovnik, u kojoj jednu od uloga odigrao i Vedran Mlikota, prvi čovjek na daleko poznate kulturne manifestacije Glumci u Zagvozdu. Možete misliti kako je meni teško da kao ravnatelj festivala Glumci u Zagvozdu, koji se događa sa ove strane druge Biokove,
doći ovdje i govoriti lijepo o konkurentskom festivalu. To je jedan od najtežih zadataka, ali ipak ću reći dvije rečenice. Veliko hvala Ivici Mijačiki i njegovoj ekipi, općini Tučepi i svima koji podržavaju ovakve manifestacije koje ljeti dovode kulturu, decentraliziraju na neki način kulturu i dovode je u mala mjesta gdje sve vrvi od publike i gdje se na neki način kazalište vraća na neki svoj iskon odande od kad je i počelo. Ovaj projekt, evo, koji traje već 17 godina, tu je bilo stotine programa, koncerata, izložbi, predstava. To ne može se napraviti u svakoj sredini. To mogu zaista raditi posebne sredine, kao što je, bez imalo skromnosti, moj Zagvozd i kao što su ovdje Gornji Tučepi. Uz glumce, organizatore i domaćine, na najvećem dobitku je vjerna publika koja u jedinstvenom ambijentu starih sela istinski gušta u dramskom, poetskom ili bilo kojem drugom vidu umjetnosti. Ovdje na nju uvijek lipo doći, a meni pogotovo zato jer vučemo tučepske korijene s materine strane i uživamo uvijek u tučepskim našim selima. Za sve one koji nisu doživjeli šarm popularne tučepske manifestacije, još nije kasno, jer u narednim tjednima program se nastavlja predstavama, izložbama i koncertima u čarobnom ambijentu starih podbiokovskih sela. Uz ka kulturu u tučepskim zaseocima i druga općina na Makarskoj rivijeri svojim je gostima priredila vrhunsku kazališnu priredbu na otvorenom. Po prvi put u jedinstvenom ambijentu stoljetnih krvavičkih kuća smjestio se teatar. Ljubav na prvi pogled dogodila se između glumaca i publike ovim kazališnim uratkom koji nosi prigodni naziv Ljubav na prvi pogled. Uz Matiju Prskalo izvrsnu rolu na domaćem je terenu odigrao krvavički zet Zijad Gračić. Večera smo ovdje u starom domu, a to je meni želja stara već 30 godina, otkako ja pohodim krvavicu, što privatno, što profesionalno. I to je u sklopu, to je završnica u sklopu turneje koju sam organizirao, Teatar na moru. Mi smo posjetili prije krvavice 7 mjesta. Počeli smo sa Dugim Ratom, pa Sutivanom, pa Starim gradom, pa Jelsom, pa Svetom Nediljom na Hvaru, pa Bolom, pa Sumartinom i završavamo ovdje u Krvavice. Zahvalio bih se turističkoj zajednici Baška Voda da su prepoznali moju želju i da su prepoznali nešto što u meni isto tinja otkako sam i surađivao i sa kolegom i dobrim prijateljem Mijačikom, osvajanja tih starih prostora, taj ambijentalni teatar koji zapravo brendira, osvještava neke prostore koje su, hajmo reći, pomalo zaboravljeni. Kad teatar dođe tu, to je nešto prekrasno, ja to njegujem. Zapravo to je taj histrionski duh koji je u meni, koji voli osvajati nove prostore. Lovre Laušić, krvavički glumac iz redova Makarskih Zlatoustih, s velikim je oduševljenjem najavio predstavu u Starom selu. Pa je, evo, drago mi je stvarno ta ideja i moja i Zina, postoji već 30 godina, čak prije ka kulture u Tučepima smo razmišljali da ovo selo malo dignemo, ne selo, nego stari ambijent da dovedemo tu predstave. Nekad nije bilo razumijevanja, nekad je bilo drugačije, ali evo napokon i nadam se da ćemo s ovim otvoriti sezonu buduće godine, da ćemo dolaziti sa Zijadovim i sa drugim. Moram naglasiti da je Zijad krvavički zet i da mi je to najdraže i da je predstava napokon stigla u stari dio. Inače, Zijad je glumio i na Lučici u Krvavici, ali nije to taj izazov kao što je sada bilo. Brojnim zabavnim i kulturnim događanjima nastavlja se program Baškovoškog lita koji će u narednom razdoblju turistima, ali i domaćinima, kroz pjesmu, zabavu i ples približiti sve ljepote Mediterana. Jednako kao i daleke 1991. godine, hrvatski branitelji odvažni su i ustrajni u svim ciljevima koje stave pred sebe. U istinitost ove tvrdnje uvjerili smo se i susretom s varaždinskim braniteljima.
Gradonačelnik Zoran Paunović prošlog je tjedna u gradskoj vijećnici primio sedmoricu članova kluba Varaždinskih branitelja koji hodom od Vukovara do Komarne odaju počast svim hrvatskim braniteljima zaslužnima za oslobođenje Hrvatske. Uz konačni cilj, otvorenje Pelješkog mosta, na tom putu zaustavili su se i u Makarskoj. Bila je to prilika za susret s predstavnicima grada i udruga proizašlih iz Domovinskog rata koji su varaždinskim braniteljima zaželjeli toplu dobrodošlicu. Pa eto, dojmovi su stvarno prekrasni, ovaj vaš prekrasni biserni grad. Ljudi su nas primili, nisu mogli bolje, veličanstveno, sa dostojanstvom. Evo, 156. brigada, evo vidimo kako su ljudi složni, ima u njima još tog žara, prijateljstva, ljudi koji se druže još od samih ratnih dana i vidi se tu koliko oni drže do svojih branitelja. Mi smo stigli iz Varaždina preko Vukovara, tako da evo, tu smo došli u ovaj prekrasni, prekrasni grad, ono možemo reći biser Jadrana, tako da evo, nemam riječi kako su nas lijepo ugostili i primili. Nakon gradske vijećnice, velika delegacija okupila se i na spomeniku hrvatskom branitelju, gdje je polaganjem vijenaca, paljenjem svijeća, minutom šutnje i molitvom odana počast svima onima koji su svoje živote položili na oltar domovine. Bogatom trpezom i kulturno-zabavnim programom mještani Drašnica zahvalili su se svojim vjernim gostima koji ovo mjesto u općini Podgora svakoga ljeta posjećuju u sve većem broju. Drašnice, poznato ribarsko ali i turističko mjesto, i ovo su ljeto svojim gostima priredili ribarsku noć za pamćenje. U prilog toj tezi stoji i veliki red gostiju stvoren pred štandom gdje su ljubazni domaćini besplatno pripremili i podijelili pečene skuše, rakiju i ušećerene bajame. Uz uvodnu riječ, podizanje zastave Drašničkog lita na platou Porta s čak tri stara dalmatinska plesa, predstavio se i folklorni ansambl Drašnice. Po prvi put u svom mandatu Drašnice posjetila i novo izabrana direktorica turističke zajednice Podgora, Teja Vela. Da, ribarska večer u Drašnicama privukla je veliki broj gostiju i domaćih. Jako smo sretni što smo večeras tu. Ribarska u Drašnicama je opravdala svoj status jedne od jačih ribarskih na Makarskoj rivijeri. Mislim da je to nešto što možemo ponuditi gostima i dalje u budućnosti, jer to je naša tradicija koju gosti cijene i sretni su što se nalaze tu večeras, jer je program detaljno razrađen uz hrpu mladih i starijih volontera koji su odlučili nastaviti ono što je davnih dana početo i što se nudilo gostima i prije. Uz eksplozivni nastup Krvavičke mornarice, stare igre i nastup benda Profe, nastavljen je program u Drašničkom portu gdje smo iz prve ruke svjedočili velikoj pučkoj fešti koju su za svoje goste priredili volonteri, ljubazni mještani i njihovi prijatelji. U nizu aktivnosti Makarskog Crvenog križa profitirali su i oni najmlađi neplivači koji su zahvaljujući ovom gradskom društvu razbili strah od mora i uspješno proplivali. Uspješno je kraju priveden prvi ovoljetni ciklus škole plivanja Makarskog Crvenog križa koji je pohađao veliki broj djece podijeljen u dvije skupine. Pod brižnim nadzorom okupljenih roditelja i stručnim vodstvom profesora Matka Milunovića, metodičkim pristupom djeca su iz dana u dan postajala sve sigurnija u razvijanju svojih plivačkih sposobnosti. Djeca su uglavnom sva proplivala, jedno do dvoje ima malo poteškoća, ali uz rad ovog ljeta dalje će najvjerojatnije i oni proplivati. Smatram da je ovo akcija koja je vrlo bitna i koju treba podržavati društvena zajednica, tako da riješimo što se tiče neplivača, jer to je na izvoru, a što se tiče spasilačke službe, da nemaju uopće posla. Uz brojne roditelje, završni sat škole plivanja nije propustio niti prvi čovjek Makarskog Crvenog križa. Pa evo, ovo je treća godina da naša obuka za neplivače, škola plivanja, popularna je ovdje na našoj gradskoj plaži. Sa ovom grupom već je preko 100 djece prošlo kroz naš program i uspješno završilo. Naime, svaki neplivač je potencijalni utopljenik, tako da ovo što
radimo mi kao prevenciju utapanja je najbolji način da obilježimo svjetski dan, dakle prevenciju utapanja koji je proglašen od prošle godine na sutrašnji dan. Tako da evo ja se zahvaljujem roditeljima na povjerenju, našem profesoru Matku Milunoviću koji to vodi dušom i srcem, ogromno znanje, ogromna volja da naše najmlađe nauči ovoj vještini koja je u biti civilizacijska potreba našega društva. Hrvatski Crveni križ je to prepoznao, sufinancirao našu školu, jednako kao i grad Makarska, i evo velika zahvala našem gradonačelniku gospodinu Zoranu Paunoviću, što je ove godine, dakle, smo po prvi puta, dakle, u proračunu grada Makarske u ovom aktivnosti i ja se nadam da smo opravdali povjerenje. Izlaskom iz mora s osmijehom na licima uslijedio je i svečani trenutak dodjele majica i diploma koje svjedoče o uspješno položenom tečaju plivanja. Uz trenera Matka Milunovića i predstavnike Crvenog križa, mališanima je na ovom velikom životnom uspjehu čestitao i makarski gradonačelnik Zoran Paunović, koji je i na ovaj način dao podršku svim aktivnostima koje provodi makarski Crveni križ. Green Color Art naziv je inicijative u koju su se ovog ljeta uključili korisnici poslovnih prostora u Prvosvibanjskoj ulici. I upravo u ovoj maloj kali svakog petka možete pronaći pregršt sadržaja koji će za vas pripremiti naši lokalni umjetnici. Uz Kalalargu, koja je posljednjih godina doživjela renesansu, zanimljiv društveno-kulturno-zabavni program ovog se ljeta provodi i u Prvosvibanjskoj ulici, odnosno kali koja se od Makarske rive proteže sve do Kalalarge. U ulici u kojoj ne nedostaje umjetnika i kreativaca, samo je bilo pitanje vremena kada će se jedan ovakav projekt i dogoditi. Ekipa iz Kale, odnosno korisnici poslovnih prostora tu u Prvosvibanjskoj, odlučili su raditi jedan kao ljetni program, Green Color Art, odnosno Fridays at Green Color Art, da zabavimo sebe, prolaznike i da privučemo što više ljudi u Kalu. Na premijernoj večeri petaka u Kali svoje je likovne radove predstavila Gordana Ožić. A s obzirom da nisam ošla na put, onda sam bila prisiljena da ubijem tu tugu slikama i da iznjedim radosti sebe. I sve što sam napravila, napravila sam vezano za ženu. Znači, cijela izložba je posvećena ženi. Jer šta će svit bez žene, a šta će žena bez svita? Pa ništa bez svita. Zato postoji, to je kao, ovaj opus ima kao tri faze. Početak je bila žena i to je prva slika koju sam napravila, to je ona. I od nje je krenulo. I onda sam malo po malo počela se prebacivati, malo cvjetić, malo želja za putovanje, pa sam radila brodove. Pa sam se opet malo vratila ženi, pa opet malo cvjetićima. U svakom slučaju, jedna lipota življenja. Eto. Buduća događanja u sklopu Green Color Arta možete pratiti na društvenim mrežama. Na Instagramu se zovemo Green Color Art, na Facebooku također, pa pratite nas. I u ovoj ulici vladaju žene. U glazbenom dijelu programa nastupio je Babin Zub, dok su šetači imali priliku uživati u posebnom ambijentu Kale, koja je igrom slučaja u samo nekoliko desetaka metara privukla lokalne dizajnerice, kreativce i umjetničke duše. Popularni svjetski hitovi u izvedbi cover bendova i ove su se godine pokazali kao izvrstan mamac svim obožavateljima rock glazbe. U ljeto 2019. u gradu pod Biokovom nastupali su vrhunski cover bendovi. Ondašnji program pokazao se kao pun pogodak, o čemu svjedoče kadrovi dupko ispunjeno Kačićevog trga. Istoj uspješnoj formuli Makarska se okrenula i ovog ljeta nastupom Ball Breakersa, AC/DC cover benda koji je na Makarski glavni trg privukao mnoštvo ljubitelja tvrdog rock'n'rolla slavne australske grupe. Uz Maestrale, projekt koji kroz tradiciju, kulturu i umjetnost na različitim lokacijama oživljava bogatu povijest grada pod Biokovom, lijepo je bilo ponovno vidjeti Makarski glavni trg ispunjen nasmiješenim i rasplesanim ljudima. Ovogodišnje brojke koje se u svim izvještajima kompariraju s rekordnom 2019. godinom, kao i nastup Ball Breakersa na istom mjestu, kao i prije tri godine, pokazatelj su završetka korona krize i povratak života kakvog smo znali otprije.